dao bi riječ kolegu Petru Kružiću. Petre, izvolim. Hvala puno, ja se iskreno nadam da me čujete, da veza dobro radi. Moje ime je Petar Kružić, radim u laboratoriju za biologiju mora Prirodoslovno-matematičkog fakulteta u Zagrebu. Ja sam vezano za projekt zadužen za ovaj biološki dio, u biti prepoznat biocenoze koje se nalaze uz plaže i ocijeniti njihovo stanje tijekom dohrane, tijekom sezone i u biti kako to izgleda u podmorju, općenito vezano za plaže istočnog dijela Jadrana. Odmah na početku bih krenuo ono što je u biti od trećeg mjeseca bilo dosta aktivno od strane svih mogućih udruga vezano za zaštitu okoliša, fakulteta, instituta. To je u biti najviše biti ciljano na srednji i južni dio Jadrana gdje su se dohranjivale plaže i bilo je dosta i negativnih iskustava. Ovdje je sveučilište u Splitu, isto tako kolege iz Instituta za oceanografiju i ribarstvo su na nekoliko plaža i ronili za vrijeme tog nadohranjivanja, ako to tako možemo reći. Na nekim mjestima se dosta nestručno radilo. Tu je dosta veliki problem, primarno zbog sedimentacije i materijala koji se stavlja na te plaže. Jer kad su u pitanju obluci, onda nije problem ili neka sličan materijal, a kada je u pitanju zemlja ili nešto, biti stavlja se sve i svašta, tu može biti dosta veliki problem, ne samo uz plažu, nego može biti i na većim površinama. Ovdje, recimo, kod Podgore možete vidjeti, to je gotovo jedan kilometar oko plaže gdje se vidi taj utjecaj tog lošeg materijala i nasipavanja bez ovoga nekakve kontrole. Primarno što se događa u biti sa biocenozama kod tih plaža, definitivno u zadnje vrijeme ono što se povećava, to smo svi svjesni, da su te klimatske promjene koje dovode sve veće i veće oluje, nevere, valove. Sad je preko vikenda bio dosta jako jugo. Rekli su u Zadru nikad jače jugo da nisu ovoga zabilježili. To je vrlo vjerojatno povezano dobrim dijelom i sa tim klimatskim promjenama. Problemi su požari koji imamo također sve češće, opet povezano s klimatskim promjenama. To je taj problem gdje nakon požara koji se dešavaju uz obalu nestaju šume i to tlo i taj dio uz obalu je podložen eroziji. Primjer vam je recimo Pelješac nakon 2-3 godine, nakon velikog požara. Dosta tog tla je erodiralo u more i stvorilo dosta velike probleme biocenozama. Osim znači, klimatskih promjena, tu je zatrpavanje organizama, znači direktno zatrpavanje kada se taj materijal stavlja na plaže i ako se širi bilo građevinskim radovima, bilo kasnim valovima, znači tim nevrijeme, zapravo kad su veći vjetrovi poput bure ili juga. Ono što je isto tako vezano uz tu eroziju, a isto tako i stavljanje materijala koji nije primjeren za te plaže, to je u biti obogaćivanje mora hranjivim solima. Kasnije hranjive soli uzrokuju cvjetanje mora od onih jednostaničnih algi do, znači to je taj rast, nagli rast fitoplanktonskih organizama, a isto tako cvjeta mora i sa višestaničnim algama. Tu vam je recimo primjer cvjetanja mora uz plaže oko Dubrovnika, gdje je stavljen dosta loš materijal na te plaže, dosta zemlje u tom materijalu, znači nisu obluci, nije čak ni nekakav tucanik, nego je doslovce bila zemlja. Recimo na Mljetu isto tako imate primjere gdje se stavlja čak i građevinski materijal na te plaže i tu stvara dosta problema, ne samo biocenozama, nego i samim kupačima. Ovdje je primjer periska koja je nažalost stradava od bolesti u zadnjih 2 godine, ali je primjer isto tako, znači tog cvjetanja mora koji na kraju kada se te alge kad uginu i slegnu se na morsko dno, onda dolazi najčešće do hipoksije, pa čak i do anoksije, znači potpunog nestanka kisika uz morsko dno. Organizmi koji su pokretni mogu pobjeći iz takvog okoliša, a organizmi koji su sedentarni, sesilni, poput recimo periske, nekih koralja, spužvi, one nažalost ne mogu pobjeći, dolazi do potpunog pomora
ovoga, tih organizama. Znači, i nekvalitetno nasipavanje može dovesti u uvalama do takvih procesa. Jedan od negativnih primjera je definitivno žnjan, gdje smo mi čak u par navrata radili monitoring. Kolege iz Instituta za oceanografiju i ribarstvo znaju dobro kako je stanje bilo prije nasipavanja tog dijela. Materijal je bio dosta loš, čak je bio to nekakav fliš i u biti vrlo velika sedimentacija se stvorila nakon ovih građevinskih radova i područje gdje je nekad bila morska cjetnica Posidonija, danas su 2-3 km iznad i 2-3 km ispod, znači ovisno o strujanjima mora i vjetrovima, je taj sediment nanesen i potpuno je ugušio i uništio livade morske cjetnice. Ovako to danas izgleda, ovo je snimljeno prije 2 godine, stanje, još nisam stigao, to planiram u sljedećih 15 dana odraditi za ovu godinu, s njim stanje, u biti to vam je sad čisti mulj, znači doslovce nema organizama, osim tu i tamo nekakvih ribica ili neki organizmi koji se pričvrste na nešto čvršće materijale, poput recimo otpada, to su gume, staklenke, plastika i sl. Ova je morska cjetnica, znači Posidonia oceanica, ona je zaštićena u Mediteranu, zaštićena je u Hrvatskoj, kazne su dosta visoke, ako se sidri, to je njoj čak i do 30.000 kuna, ako je to u nacionalnom parku. Nažalost, kontrole nema, ona se sustavno uništava, vrlo je osjetljiva na negativne ekološke čimbenike i ovdje je recimo dvije slike kako to izgleda u stvarnosti, znači kad je livada zdrava, to su najčešće vanjski otoci, nacionalni parkovi koji su izvan doticaja nekakvih erozija ili onečišćenja mora, a ovo su recimo primjeri te Posidonije gdje je lišće uginulo ili obraslo sa algama, ovdje recimo primjer plaža, primjer ovoga Posidonije uz plaže recimo Raduča i slično, gdje ima isto tako dosta loših materijala koje erozijom se donosi ovoga i sedimentacijom prema tim livadama. Ovo su dvije plaže koje sam htio usporediti, znači plaža Kantrida, Ploče i plaža u Primoštenu, znači Raduča, koje su, konfiguracija je drugačija. Plaža je dosta položena u Primoštenu, lagani pad, ima nešto i Posidonije koja je dosta uništena i sedimentacija i odnošenje materijala tog tucanika i šljunka je dosta velika, čak i do negdje 30 metara od ovoga obalne linije, dok je na plaži Kantrida postoji taj jedan dio sa većim oblucima i većim kamenim gromadama koji u biti zaustavljaju te oblutke sa plaže i ne dolazi do širenja tog materijala dublje, tako da je ovdje recimo taj dio koji zaustavlja je dosta dobro čini same plaže, međutim plaža Ploče ima drugi problema, to je blizu grada, dosta kanalizacije, dosta zamučeno more, tako da je tu veći problem nego sam utjecaj plaže. Znači nema nekog fizičkog dodira sa ovim biocenozama da bi se te biocenoze uništavale vezano za odnos tog sedimenta tijekom ovoga jakih vjetrova. Znači to otprilike ovako izgleda u samu površinu, znači šljunak i veći obluci. Kasnije to dolazi do povećanja promjera tih oblutaka i onda dolazimo, znači to je taj prvi dio, dolazimo do tih većih kamenih gromada koji, ovo je recimo granica između tih većih oblutaka i kamenih gromada koji zaustavljaju širenje tog šljunka i nakon toga, znači kamene gromade koje su naseljene sa biocenozom fotofilnih algi. Ovdje nema utjecaja nikakvih erozija, niti nekakvih negativnih utjecaja tog nasipavanja plaže, materijal je kvalitetan, nema nekog primjesa nekakve zemlje ili nešto što bi moglo dodatno obogatiti more sa hranjivim solima, nego direktan utjecaj u biti tih kanalizacija koje nalazimo uz grad i rijeke, kolektori očito ne rade dobro, a imate jako puno tih ispusta na kraju krajeva iz hotela i taj cijeli dio Kvarnerskog zaljeva je dosta opterećen sa cvjetanjem mora. Znači, to je tipičan primjer u biti ono što se nalazi u Kvarnerskom zaljevu i zbog slabijeg strujanja i recimo zbog većih gradova, hotela. Znači, more je dosta opterećeno. Ovo je dalje, znači, sediment ili ti biocenoza zamoljenih pjesaka zaštićenih obala.
tipičan primjer, znači pogotovo u Kvarneru, nakon tog čvrstog dna, biocenoze fotofilnih algi, nastavlja se taj sediment, fini sediment, znači ovo je zamuljeni pjesak koji se dalje nastavlja u dubinu, malo je organizama, ali tu, rekao sam već, nema utjecaja tog nasipavanja plaže, apsolutno nikakvog. Od vrsta, zabilježene su tipične vrste, čak sam se iznenadio kod nekih vrsta da su zabilježene i u većem broju, od recimo nekih vrsta riba poput ovoga glavoča, tu je recimo i sredozemna dlakavica, antedon, znači vrste koje su najčešće čak i u čistom moru. Ono što me iznenadilo na par mjesta su recimo velike naslage moruzgve, zelene moruzgve, Anemonia viridis, ima par ovih većih gromada kamenja gdje su se one nastanile, znači dosta zgodno za vidjet. I ovoga, samo bih htio napomenuti da ova vrsta je dosta osjetljiva na onečišćenja, dosta osjetljiva na sedimentaciju, znači opet primjer da se tom plažom relativno dobro gospodari. Visoka sedimentacija je prisutna, znači, u cijelom Kvarneru, tako i u ovom dijelu, nema veze sa nadohranjivanjem plaža, ono što opet s druge strane je dobro, što takozvana scijafilna naselja ili naselja morskih organizama i algi i životinja koje žive u zasjenjenom području, ovo nije neka velika dubina, to je recimo negdje 12 metara, ali je to naselje relativno dobro nastanjeno, čak i taj, to opterećenje mora hranjivim solima je toliko ne smeta. Znači, imate s jedne strane visoku sedimentaciju koja nema veze sa plažom, nego je prisutna u cijelom Kvarneru, a s druge strane imate opet nekakva naselja koja unatoč tom tim hranjivim solima i eutrofikaciji ipak dovoljno podnose, dobro podnose ovoga taj negativan utjecaj koji nalazimo u Kvarneru. Dalje u planu je definitivno još jedanput otići u Primošten i dalje napraviti i plaže uz Vodice s Rimu, isto tako dolje ovoga plaža na Žnjanu, da se još jedanput malo pogleda u biti da li je došlo do kakvih promjena. Međutim, to je plaža u Splitu je tipičan primjer kako se ovoga mogu neke biocenoze uništiti zato što se nije dobro gospodarilo i nije se dobro napravilo kad se radilo to nasipavanje. Znači, ono što je najvažnije u biti da je dobar materijal, da nema puno hranjivih soli, znači taj materijal koji se u biti s jedne strane prirodno ispire sa obale, a s druge strane se donosi na ovakvih nasipavanja, čak ako je materijal nekvalitetan, onda može doći do velikih problema, kao što je bilo recimo u okolici Makarske, Podgore, slično na početku godine kada se to nasipalo. Evo, toliko od mene, ja sam bio malo kraći, pa ako ima bilo kakvih pitanja, tu sam za odgovore. Hvala Petre za prezentaciju. Jako lijepo, meni je inače izrazito drago da smo mi uključili biologe u ovu cijelu priču, s obzirom da smatram da je to područje poprilično neinvolvirano i u zakonodavstvo i u svijest ljudi koji se bave ovim poslovima, gradnjom i dohranjivanjem. Moje bi pitanje bilo zapravo onako, često sam u suradnji sa bilo ljudima iz lokalnih zajednica i građevinarima, došao do njihovog nekakvog pitanja, pa zašto bi bio problem i da za nekakvu biocenozu, nekakve lokacije kao što je neki grad ili manja općina, mjesto, kada ima dovoljno nedirnute obalne linije, dakle, hvala Bogu, Hrvatskoj ima obalne linije jako puno. Zašto je zapravo važno čuvati u tim tu zapravo biocenozu u mjestima, zapravo tim turističkim mjestima? Pa, važno je čuvati sve što se može sačuvati. Pogotovo plaže koje su, ako se gleda biološki, koje imaju možda razvijenije biocenoze, koje su možda te biocenoze čak i netaknute, onda tu možda treba malo više paziti. Treba paziti na sve, po meni, jer iznenadili bi se kada di god zaronite, svugdje se može vidjeti utjecaj čovjeka. Svugdje imate krupnog otpada, od plastike, boca, automobilskih guma, doslovce više nemate, neću baš sad reći kvadratnog metra, ali nisam daleko od istine, gdje nema barem nešto što je čovjek ostavio.
I zato ako se može paziti, meni je apsolutno jasno da se nekad kada su nekakvi građevinski zahvati, ako vi imate nekakvu izgradnju lukobrana koji mora biti izgrađen zato što će stradati ili grad ili će doći do veće erozije ili će stradati kuće kao što možemo vidjeti recimo u Sjevernoj Americi, pogotovo ona pacifička obala, vi normalno da morate napraviti nekakve lukobrane, da morate nešto napraviti, pa na kraju krajeva čak i izbetonirati dio obale da bi se ta erozija zaustavila. I tu normalno uvijek ćete imati nekakve udruge za zaštitu okoliša koje će se buniti, ali nekad su te takve stvari jednostavno neizbježne. Ali kod zahvata gdje se može paziti, onda bilo dobro da se pazi. Ja mislim da su danas građevinari, pogotovo inspekcija, puno više gledaju na to. Nažalost, uvijek se pojavi neko ko radi mimo nekakvih pravila, mimo građevinske struke i dođe do nasipavanja na način koji ne bi trebalo raditi, to je recimo primjer Makarske Podgore i slično, ali mislim da se danas puno bolje i puno jače brine za okoliš i da ljudi ipak malo bolje. Napraviti džumbus i imati neku plažu koja je tu ono reda radi samo zato da turisti dođu. Turisti gledaju na sreću čak i na to kakve su plaže, koliko su uređene, a s druge strane čak i vole zaroniti. Pa onda ipak ljepše imati nekakvu plažu i podmori uz tu plažu koja je kvalitetna nego imati nekakav otpad koji nije privlačan turistima. Znači, imam dojam da ide u dobrom smjeru, pogotovo recimo ovaj projekt, ako će imati većeg odjeka među građevinarima i među na kraju krajeva načelnicima općina koji se brinu za plaže, mislim da bi Hrvatska mogla krenuti u dobrom smjeru. Ja, mislim da je to baš pravi odgovor, Petre. Hvala ti za to. Ja bih još nadodao možda da zapravo svi ti ljudi, to je njihov okoliš u kojem žive i zapravo bi se trebali brinuti za taj svoj okoliš, kako je iznad mora njihov okoliš, tako je ovo ispod mora, bez obzira što se zapravo ne vidi, ali ima itekako utjecaja na njihov život i na turizam u konačnici od kojega zapravo svi mi i živimo jednim dijelom. To je najvažnije. Tako je. Eto, samo da vidim da li imamo još koje pitanje, znači samo malo, znači ronim na žnjanu godinama i vadimo otpad svih frakcija, dakle žnjanje, podmorski deponi. Znači kako se onda mjeri utjecaj plaže kad je i smeće ubilo stanište? Moram priznati. Tu treba razdvojiti malo. Jedno je da, na žnjanu se napravila velika greška, podmorje se dosta uništilo i žnjan treba biti primjer kako ne bi trebalo raditi. Drugo je otpad, to definitivno. To je opet mora biti svijest ljudi. Ne? Jer vi imate na kraju krajeva Vanjski otok, imate Svetionik gore na Lastovu, u Skrivajnoj Luci. Ispod toga je jedan zid, u biti strmac, od kojih 70 metara, isto tako od razine mora dole ide 70 metara podmorskog zida. Ispod vam je deponi za smeće i tamo imate ono od frižidera, štednjaka, starih automobila, tamo se svašta baca. Znači, to je čisto svijest ljudi. Ne treba se ponašati na način da sve što ispod mora se ne vidi, ono najvažnije je biti doći na plažu pa gledati to predivno more. Ljudi sve vide, i ronioci na dah, znači često šalju upite vezano za onečišćenje mora, ali treba razdvojiti. Jedno su plaže, a drugo su biti ono nesvijest ljudi, zapravo ljudi koji nemaju baš savjest vezano za zaštitu okoliša, koji bacaju sve i svašta. Znači što manje bacati u more, to bolje, ali to opet je drugo pitanje, to nema veze sa plažom. Da. Još bih se nadovezao možda kad smo već kod žnjana i splitskih plaža koje su zapravo i dimenzijama najveće među hrvatskim plažama, ujedno su na tim plažama uočeni i najveći troškovi održavanja. Tako da je to znači povezano i djelomično, takav jedan megalomanski zahvat ima veze jako i poslije sa održavanjem. Ja bih još uključio ako može i kolegicu Pikelj. Ona bi također htjela nadovezati se baš na tvoju temu, Petre. Pa evo, Kristina, molim te. Tu sam. Hvala Petre na predavnju. Samo rečenica dvije vezano za Petrovu temu.
Nešto što još uvijek nije publicirano, nije istraženo na svjetskoj razini, dakle ne samo kod nas, to je utjecaj promjene geokemije u tom podmorju. Znači, čim se promijeni vrsta materijala, automatski se djeluje na geokemijske promjene na tom morskom dnu koje je zasipano, zatrpano. Kad se promijeni geokemija, automatski biocenoza ne samo što je pobijena jer je zatrpana, ona više tu ne može egzistirati. Dakle, svi organizmi, njima je promijenjeno stanište, dakle oni ne mogu više tu egzistirati na način i u količini koji su bili prije. To stvara podlogu za invazivne vrste, dakle vrste koje tu nisu postojale. Kažem, to još uvijek nemamo nikakvih istraživanja i stvarno to je jedno veliko područje na kojem bi se itekako dalo raditi. Druga stvar, jako dobre slike, mislim jako dobre sažnjana, odnosno loše, jo? Ali ako pogledate samo malo jugoistočnije od Žnjana, tu je još jedan prirodni klif koji se obrušava, Dujlovo. Ako pogledate recimo satelitsku kartu na Google Earthu, vidjet ćete da je zapravo da su vidljive još uvijek te alge i ta Posidonija ispred tog klifa gdje je obrušavanje tog fliša, dakle prirodno, brzinom kojom ide, i da uz te manje brzine donosa materijala zapravo ta biocenoza još uvijek opstaje. Uspoređivala sam slike iz 60. godina, odnosno snimke, i ove današnje, i zaista ne postoje bitne razlike, dakle, kada je riječ o prirodnom trošenju fliša. Dakle, nije fliš sam po sebi loš, nego je loše to što je čovjek ubrzao trošenje tog fliša. I još bi samo dodala zadnju stvar, a to je kad je riječ recimo o vađenju pjeska ispred plaže, odnosno sa podmorskog dijela plaže, i nasipavanje tog istog prirodnog materijala, to itekako djeluje na biocenozu. Znači, ne samo unos novog, nego i korištenje postojećeg materijala. Evo, toliko od mene. Hvala. Hvala, Kristina. Također, evo, ja bih se zahvalio Petre i tebi. Stvarno je bilo ovaj interesantan prikaz i zapravo zaključak je idemo dalje, je li tako?